Muzej krapinskih neandertalaca u povodu Međunarodne godine krških područja pripremio je izložbu Krši špilje Sjeverne Hrvatske, na čije su otvorenje pozvali osnovnoškolce kako bi ih pobliže upoznali s vrijednošću krških područja. Cilj toga je bio zapravo da se krška područja istraže, razume, a na kraju i zaštite. Pa budući da evo mi tu isto u Zagorju i Sjevernoj Hrvatskoj imamo također krška područja, onda smo zapravo htjeli i mi upoznati javnost, dakle, s tim svijetom ispod nas, da ljudi znaju što se to sve krije i da na kraju krajeva i mi isto tako možemo zaštititi ta naša područja koja su veoma važna. Kako izgleda točno izložba, kakvi su to eksponati, koliko ih ima? Pa znači imamo, dakle, prvo malo pregled dosadašnjih istraživanja, imamo prikaz speleoloških objekata, odnosno špiljskog nakita koji se može naći u objektima, dakle koje kakve vrste siga. Onda imamo, moći će posjetitelji vidjeti koji to sve organizmi žive u špiljama. Najviše smo se bazirali na šišmišima, budući da su oni ovako najpoznatiji. I onda, budući da se u speleološkim objektima često pronalaze koje kakvi paleontološki, arheološki i paleoantropološki nalazi, također imamo i dio posvećen tome. I na kraju ono, možda i najvažnije, zaštitu okoliša, odnosno prikazano je kako se to sve onečišćuje okoliš. Jedna, mogu reći, također vrlo zanimljiva tema, naravno vrlo uvijek aktualna, pogotovo osnovnoškolcima, jer se i te teme obrađuju u sklopu osnovnoškolskog obrazovanja. Na izložbi su izloženi različiti predmeti koji su vrlo usko vezani sa sam fenomen krša u Hrvatskoj, a znamo zapravo da taj geološki fenomen krša je vrlo karakterističan i specifičan za ovaj dio Europe. Ono što je zapravo malo poznato, pogotovo široj javnosti, da se i krš nalazi na području Hrvatskog Zagorja, gdje su izražene ti krški fenomeni u tri navedene prezentirane špilje koje su također prezentirana, ta građa i špilje u samoj izložbi. Nekako se bilo je uvriježeno mišljenje da zapravo u Hrvatskoj krš postoji od južnije od Karlovca, pa kada idemo svi na more, međutim eto i u Zagorju uz krš postoji također i krš. Ono što je također vrlo zgodno, da uz krš i same te geološke fenomene su vezana jedna specifična i bogata flora i fauna, i onda naravno su i fosilni ostaci tih životinja koji su bili pronađeni prilikom opsežnih istraživanja također prezentirani i na ovoj izložbi. A nešto smo imali tu kod nas u muzeju, a zapravo dosta smo posudili iz Hrvatskog prirodoslovnog muzeja, posudili smo i iz Udruge za zaštitu šišmiša Tragus, Arheološki muzej Zagreb nam je posudio nekoliko materijala, Gradski muzej u Varaždinu i Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti, i također neke stvari smo dobili od speleološke udruge Kraševski zviri. Nikolini Ileković bila je ovo prva izložba koju je pripremila uz stručnu pomoć voditelja Muzeja krapinskih neandertalaca Eduarda Vasiljevića, koji se trudi osnovnoškolcima prezentirati zanimljive teme s kojima se susreću u njihovom obrazovanju. Ovaj muzej, kroz događanja koje organiziramo, u kojima sudjelujemo, pa i kroz ovakve tematske izložbe, kontinuirano upućuje na prirodne vrijednosti, kulturna dobra, ne samo Hrvatskog Zagorja, nego i čitave Republike Hrvatske. Evo, ja se uvijek iznova čudim i divim koliko su vrijedni, koliko su stručni, koliko puno rade i koliko imaju vrijedne i zanimljive rezultate zajedno sa ustanovom i zajedničke projekte. A evo vama, svima koji ste došli, posebno vama učenicima naših osnovnih škola, naglašavam koliko imate privilegiju evo biti baš tu, vidjeti baš ovu izložbu, i nadam se da će vas to ponukati da i češće dolazite i posjećujete ovakva događanja, odnosno da će u vama probuditi neku vrstu želje za možda dodatnim znanjima, istraživanjima po pitanju da li krša, speleologije ili općenito nešto više o prirodi. Evo, što se tiče same teme ove izložbe, ja sam samo htjela reći koliko su to vrijedna i za naše Zagorje rijetka staništa, a u isto vrijeme vrlo ugrožena, najviše zbog različitog
zagađivanja, zagađenja i neodgovornog ponašanja. Sve to što mi odbacimo na površinu zemlje upije zapravo vodotok koji se nalazi u podzemlju, tako da zapravo ta voda koja se onečisti će jednom završiti u gradskom vodovodu i na kraju ćemo tu onečišćenu vodu svi jednom piti. A i ne samo to, nego zapravo odlaganjem smeća na površini uništavamo i podzemna staništa. Svi zainteresirani izložbu Krši špilje sjeverne Hrvatske mogu pogledati do 28. listopada.